Šupijovski pozdrav, moje poštovanje, ja sam Igor Miljević, dobrodošli na kanal Ima Analiza, dobrodošli u novi video, video kome se bavimo novim pojačanjem Crvene zvezde, to je Ohi Omo i Anthony Anthony također mu je jedno od imena koje ima, čovjek koji dolazi u i koji ovaj, koga se očekuje, da tako kažemo, puno, možda neki način previše, naravno zvezda kada krenje pripreme, on je već sada postao igrač zvezde i neko je na koga će se ozbiljno računati kako u ovoj borbi za titul do kraja šampionata. Isto tako naravno i tim nekim evropskim utakmicama kako svakako ovog proljeća, onda isto tako i u borbi za ligu šampiona. Kad je u pitanju Ohi, bavit ćemo se njegovim golovima, tačnije postigao je 26 golova u norevskom šampionatu u sezoni iza u kojoj je sa svojim timom Moldeom da istim onim Moldeom za koji je igrao i Haaland i za koji je, je trener bio i Ole Gunnar Solskjer. Tako da ovaj Ohi je postigao 26 golova u tom šampionatu. I sigurno da je jedan od najvažnijih igrača ne samo te ekipe, nego svakako i u cijeloj norveškoj ligi, jer je postao najbolji strelac ligi. Kako je on te pogodke? Ajde da vidimo, da se bacimo na to, da vidimo šta je to što je utjecalo i način na koji je uspjevao da dođe do svih tih pogodaka koji je uspio dakle, da ih ostvari. Ukoliko ste prvi put na kanalu i ono analiza, možete da se subskribujete svakako na kanal i svakako da pratite svaki neki narodni sadržaj koji budem izbacivao, koji će biti svakako i u godini koja dolazi. Kad u pitanju Ohi, krenut prvi od njegovih asistencija, dakle ostvario je samo dvije asistencije u norveškom šampionatu. E, Rosenborgu je kada su igrali gostima, dakle, oduzeo loptu, vodio je, dakle, po strani, dao tu povrtnu loptu za jednog od saigrača koji je prišao, postigao, postigao pogodak. Isto tako, druga ekipa, to je Haugesund, gdje je u organizaciji napada odradio jedan dupli pas sa igračem Krilin koji mu je prišao, odigrao dokli dupli pas i onda ta igrač ušao iskusa sa lijeve strane, uputio šut za pogodak. Isto tako protiv Stabeka je napravljen penal nad njim i u tim situacijama moramo reći da je on uzeo loptu da šuta penal i pogodio je prečku. I to je jedini 11. koji je on izveo e, igrajući za Molde u prethodnoj, dakle godini u prethodnoj sezoni i treba reći dakle da oni su oni svojim Moldeom, kao što sam rekao drugi na tabeli, u dva kola ili tri pred kraj su ostali bez šampionske titule. Kada su u pitanju timovi kojima je on postizao pogodke, 16 timova je bilo u Ligi Norveške, njegov Molde je bio drugi, jedino nije dao golove protiv timova koji su bili treći, šesti i sedmi na tabeli. Naravno da bi neki zlonamirnici rekli, a isto tako i opravdani kritičari, da nije postigao pogodak dakle, protiv ekipe koje su koja je četvrta, peta e, na tabeli, e, dakle, među prvih sedam, ako uračunamo da je njegov bio drugi. Međutim, ajde se bacimo na to kako je on postizao, dakle, te pogodke. Ja sam odredio šest parametara na osnovu kojih, na osnovu kojih sam, dakle, izvlačio određene zaključke. da vidimo šta je to što navijači zvezde mogu da očekuju kada je pitanje johi i kada je pitanju njegov dolazak u zvezdu, jer, naravno, znamo da ćemo biti sigurno broj jedan opcija za tu napadačku poziciju. Prva stvar koju sam se bavio jeste da li je on postigao pogodke iz igre, iz prekida ili iz 11 terca. I ovdje možemo da vidimo da od 26 golova on je postigao čak 24 iz igre. Što je jedna jako dobra stvar. Dakle, radi se o igraču koji je izuzetno uključen u igru, igrač koji je za svoju visinu izuzetno brz, i sigurno da kao takav onda svi, svi golovi iz igre su i tekako e, opravdani. Međutim, isto tako do zavisi od stila kojem je njegova ekipa, ekipa Moldeja igrala, a zaista igraju e, dosta brz futbal i sigurno da u tim situacijama su oni i postigli veliki broj golova, dakle, i iz igre, pa samim tim i on je također postigao. Jedina dva gola koja je postigao iz prekida jesu oba gola koja je postigao nakon ubača iz kornera. Jedan od ta dva gola, na primjer, postigao ekipi koja je prva na tabeli, dakle ekipa koja je kraju šampion Bodo Glimt se zove ekipa. Idemo na drugi parametar, dakle, u kojem se htio da vidim da li se on za te sve te neke golove do kojih je došlo, koje je on postigao, da li se on izborio sam, dakle, da bi postigao, to, da, da, bi postigao taj gol ili je, dakle, asistirao mu neko od saigrača ili su se lopte odbile, tako zvane lopte koji su bile sa bilo koje strane, od bilo koga, od saigrača, njegovih ili protivičkih, i on jednostavno naišao i uh, pretvarao ih u pogotke. I ono što mi je donio ovaj, dakle, podatak jeste da je on čak 20 golova postigao tako što su mu bu sa igrači asistirali. Dakle, konkretno asistencije koji je bio najviše dakle, od svojih saigrača, za dvije samo šanse se izborio sam, dakle, da je negdje uždeo loptu, da je napravio možda neki dribbling, da je napravio nekakvu varku tijelom, pa da sebe bi određeni prostor iz koje bi pustio šut. I naravno, četiri puta se desilo da, su, da je pokupio te neke ricošet lopte, opet i to je određena sposobnost da se nađeš u toj situaciji, da adekvatno reaguješ u toj situaciji, da te šanse pretvoriš u pogodak i, na primjer, brza promjena pravca kretanja je nešto što je jako važno da bi ti reagovao dakle na te ricošet lopte. Međutim, asistencije sa igrača kao što vidimo su čak 20 golova postigali na taj način i mi znamo da u Zvezdi ima također jako puno igrača koji bi mogli da mu spremaju te lopte pa da ih on naravno konvertuje u golove, jer znamo da u Zvezdi ima nekoliko igrača koji su imali prije svega problem sa realizacijom, tako da ovaj parametar i tekako raduje. Idemo na sljedeću stvar, dakle treća stvar jeste kako je posljedzao pogotke, kojom nogom, desnom, lijevom ili glavom, dakle koji to dio tijela je taj kojim je on dakle, sprovodio mrež, loptu u mrežu. Kao što možemo da vidimo, Desnom nogom je postigao 18 golova, lijevom nogom je postigao 5 i glavom dakle 3 gola. Kažem samo tri bi rekao zato što je on neko koji je visok skoro 190. Dakle, Negdje se možda očekuje takvog igrača da će dati više golova glavom, međutim i to je podatak koji uopšte ne mora znači nešto pretjerano jer opet zavisi od stila dakle, koji taj tim za koji on igra preferira u tom momentu, tako da da li mu tim daje povratne ili centa šuteve ili generalno upravo te neke vertikalne paseve. Dakle, možda prosto jednostavno timovi, taj tim Molde jednostavno ne obacuje nešto puno pretjerano tih lopti, pa da bi on iz glavom dakle, u priliku da postiže pogotke. Međutim, ono što je najvažnije jeste da je njemu desna noga dominantna noga i da je sa njom postigao dakle, 18 od tih 26 golova. Idemo na sljedeći parametar u kome se se pitao da li je on postizao pogotke iz prve, da li je nakon prijema, da li je nakon vođenja i da li je nakon driblinga. I ovdje možemo da vidimo da je iz prve postigao čak 16 golova. Dakle, to negdje pokazuje o toj nekoj brzini završavanja tih napada. Dakle, brzoj egzekuciji do koje je on koji je on sprovodio, na koji je on reaguje, koji je on jako dobro određivao. Pet golova je postigao nakon prijema, dakle, radi se o prijemu jedan, dakle, jedan prijem, odnosno jedan dodir, već drugi je na šutu i vođenje je, dakle, minimum dva prijema pa da povedeš loptu na neki način, da oslobodiš tebi prostor, da li ćeš da je povedeš dva, 3 metra ili možda da je povedeš neki desetak metara, dakle na taj način je postigao četiri pogodka i samo jednom sam primijetio da je nakon driblinga došao u poziciju da postigao pogodak, dakle dribling je već više od dva, tri dodira i gdje želiš u tom nekom mjestu koje bi se nalaziš da varkom tijela, fintom, zaobiđeš to protivičko igrače ili otvoriš sebi poziciju iz koje ćeš da uputiš šut na protivički pogodak. Dakle, Najviše pogodaka je postigao iz prve i to je ono što je jako dobra stvar, zato što na neki način to pokazuje određenu preciznost o koju se, koju on ispoljavao, pa čak toliko nije ni bitno ni gdje se on nalazio. Da li se nalazi negdje u Petercu ili izvan Peterca je također parametar do koga ćemo stići. Međutim, važno je da je on te sve neke šanse koje su dolazile konvertovao u golvi. Jer velika je stvar gdje je god manje više od na način toga igrate u jednoj ligi koja je u ekspanziji kao što je Norveška liga, sigurno da izuzetno važno, on je na kraju krajeva zaslužio poziv reprezentacije Norveške, tako da izuzetno je važno da ste vi u jednoj sezoni od 26 golova koje ste postigli čak 16 dali iz prve. Dakle, reago, reago, reagovali ste veoma brzo na sve te neke lopte koje su vam došle. Sljedeći pata, parametar, dakle, peti od šest jeste e, sa kojih strana su mu dolazile lopte, dali, dakle da li centra šutevima, da li povrtnim loptama, razlika između centra šuteva i povrtne lopte jeste naravno da su centra šutevi pretežno zračne lopte, da su povrtne lopte pretežno lopte dakle koje idu prema nazad ili na neki način paralele ali koji su po zemlji i e, da li su dakle, da li lopte kroz otvore dakle te vertikalne lopte negdje u sebi ispred sebe u prostor i da li su se dešavali odbici, odbici u smislu da je njegov saigra šutno loptu na gol pa se ona odbila od golmana ili od okvira gola i on je onda reagovao i prilazio i završavao te šanse. I to možemo da vidimo da je jedan od najujednačenijih parametara koji sam pratio i možemo da vidimo da je kroz otvore nakon tih vertikalnih paseva koje je dobio dakle, ispred sebe u prostor kroz otvore protivničkih dakle, odbrane, je najviše dakle, u tim situacijama reagovao tako da je postigao 10 golova. Dakle, 26 golova, 10 je postigao na taj način, a znamo da Zvezda ima igrače koji također u veznom redu mogu da mu daju te vertikalne pase. Međutim, isto tako, u Norviškoj ligi su timovi dosta onako e, pokretljivi, fizički izuzetno e, aktivni, dosta su, dakle, njihove odbrane visoke i onda sigurno na neki način i nečudi taj podatak da je tih deset gova postigao na taj način. Međutim, vidimo, na primjer, da je imao nakon samo pet centra šut, dakle, pet gola je postigao nakon centra šuteva i vidimo, dakle, da je šest golova postigao nakon povratnih lopti, dakle, neki način bilo je tih nekih ubacivanja i on je, otprilike, tu reagovao na taj način da je postigao pet golova i šest i odbitak, dakle, možemo da vidimo da je izuzetno reagovao također na određene te sve neke odbijene lopte nakon šutanja njegovih, njegovih saigrača i uspio da je da reaguje na taj način da je postigao pogodak. Dakle, raduje podatak, je u ovom parametru, dakle, koji je najujednačeniji toliko raznovrsno dejstvovao na te lopte i pretvarao je u pogodak, što je svakako stvar za pohvalu. I posljednja šestna stvar koju sam se pitao i koju sam htio da ispitam kada je ono pitanje, to je, dakle, iz kojih dijelova terena, odnosno iz kojih dijelova 16 terca je on najviše dao golove. Dakle, desni, desno od peterca nije dao ni jedan gol. Lijevo od peterca nije dao nijedan gol. Izvan kazvanog prostora, Dakle, nije dao ni jedan gol. Međutim, pogledajte nevjerojatno podatak da je unutar peterca postigao čak 10 golova. Da je izvan peterca postigao čak 16 golova. Dakle, možemo reći da je on na neki način e, igrač 16 terca, e, golgeter koji svoje pogodke postiže dakle, iz e, 16 terca, naročito dakle, ovdje izvan peterca i unutar peterca, i ovdje ovaj parametar na kraju o poziciji, dakle toj e, geografskoj na terenu, možemo da zaključimo da je on igrač koji, za koga treba da se radi svakako. Međutim, isto tako da se radi u smislu dakle, da, je, da, da su mu potrebne te asistencije od strane sa igrača, međutim, isto tako e, važno je da naglasiti da je on igrač koji za svoju visinu dosta brzo i energično reaguje, ima dobre promjena pravca kretanja svoju visinu i na taj način možemo da vidimo da je veliki broj golova postigao eh, zahvaljujući to nekoj sposobnosti koji ima upravo da brzo dejstvoje u tim situacijama. Tako da to je jedan eh, parametar koji te kako hraburije eh, kad je u pitanju ova analiza ona i ne bi bila možda neki način potpuna da mi u stvari ne vidimo koliko je on kompatibilan sa zezdenim igračima a taj video će biti u nekom narodnom periodu tako da vidit ćemo kako ćemo zaključke tu izvući. Izvijam se zbog glasa, malo sam prehlađen ovih dana, ali idemo dalje. Ohi ok, dolazi u zvezdu, nadam se će još jedno novo pojačanje e, također dođe uskoro, pa da vidimo kakav je i koliko negdje, pod vjerujemo da će moći da pomogne zvezdi. Kada je u pitanju kako Europsko evropsko proljeće također, onda i domaća Superliga. Šopijanski pozdrav!